mladenci, Marija Ivane, dragi roditelji naših mladenaca, rodbino, draga prijatelji, gospodinu. Ovdje smo svi mi zbog vas. Ne može reći glava, briga me za srce, niti srce za glavu. Dakle, svi je, čitavo tijelo je jedno, jedan sklad. I različitosti, tako i vi i vaš život trebali bi biti jedno tijelo, vaš zajednički put, jedan put, usprkos sve različitosti. Predragi, došli ste u crkveni dom da pred služiteljem crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati svetim pečatom vašu želju da sklopite želju. Zato vas pred crkvom pitam o vašoj namjesti. Ivane i Marija, jeste li ovamo došli bez prisile da slobodno i posve svjesno sklopite želju? Jesam. Jesam. Jeste li spremni u braku za cijeloga svoga života jedno drugo ljubiti i poštovati? Jesam. Jesam. Jeste li spremni s ljubavlju od Boga primiti djecu i odgajati ih po zakonu Krista i njegove crkve? Jesam. Jesam. Da se dakle naumili sklopiti sveti ženidbeni savez, pružite jedno drugome desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju ljubav. Ja, Ivan, uzimam tebe, Marija, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobro i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Ja, Marija, uzimam tebe, Ivan, za svoga supruga i obećavam ti vjernost u dobro i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Što Bog združuje, čovjek neka ne rastavlja. Blagoslovio Gospodin ove prstene što ćete ih jedno drugome predati u znak ljubavi i vjernosti. Amen. Marija, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ivan, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetoga.